početka djelovanja Dječji vrt iz zraka sunca usmjeren je na praksu inkluzije u skladu s kurikulumom za rani i predškolski odgoj i drugim dokumentima Ministarstva znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske, u kojima se ističe da djeca s teškoćama i njihove obitelji budu punopravni članovi zajednice, te da tako imaju više mogućnosti za učenje, razvoj i stvaranje pozitivnih odnosa. Nekoliko pedagoških smjernica. Evo, inkluzija je prisutna u cijelom kurikulumu sa specifičnim programima za djecu sa teškoćama u razvoju, a već nekoliko godina i za darovitu djecu. Našem inkluzivnom djelovanju htjeli smo dati novu kvalitetu, konkretizaciju u svakodnevnom životu. Tako je došlo do ideje za inicijativu izgradnje inkluzivnog igrališta. Predali smo prijedlog predstavnicima grada Križevaca koji su prepoznali i podržali vrijednost ove inicijative. Zamislili smo ga kao sigurno mjesto koje je razvojno primjereno za djecu s invaliditetom, a njime se mogu koristiti sva djeca. Inkluzivna igra znači da je svaki element igre nije dostupan svima, već da je doživljaj igre dovoljno dobar za svako dijete. Socijalizacija je jedna od najvažnijih prednosti. Djeca s teškoćama mogu komunicirati s vršnjacima i osjećati se bolje, istovremeno razvijajući motoričke vještine i sposobnosti, stječući samopouzdanje kada ovladaju nekom aktivnošću. Inkluzivno igralište ove godine je otvoreno u nazočnosti predstavnika grada i udruga. Otvorenje je bilo prilika za upoznavanje, druženje i zajedničku igru, što nam je bio cilj – živjeti inkluziju. Prije smo jako puno to crtali, učili o tim djecima i onda smo to išli jedan dan poslati gradonačelniku i onda smo išli prema vrtiću i onda smo vidjeli da radi to igralište i bili smo jako sretni i onda su se mogla igrati djeca u kolicima. Moram reći da mi je jako toplo kod srca kada vidim da moja djeca imaju osjećaj za djecu u invalidskim kolicima, da će im prići, da će im se nasmiješiti, igrati se s njima i na kraju krajeva da će im biti prijatelji. Drago mi je evo da se moja Sara može malo i zabaviti na ovom igralištu, pošto je dijete u invalidskim kolicima i osoba s velikim teškoćama. Evo ona se zapravo ljuljala i ovak na vrtuljku zabavljala samo dok je bila mala, dok je mogla biti meni u krilu, a ovo igralište zapravo znači pravu integraciju da se evo i djeca s teškoćama mogu zabavljati, da se druže sa svojim vršnjacima. Inicijativa koju je grad Križevci pomogla sa 60.000 kuna nemjerljiva je u stvari u financijskom iznosu kada se sagleda učinak i suradnje sa udrugom Maslačak, ali i na sve pozitivne učinke koje je taj projekt imao kasnije. Naime, još smo jedno igralište na sličan način opremili na području grada i siguran sam da ćemo dalje takve inicijative svesrdno podržavati. Kao što sam rekao na otvorenju, srce mi je bilo toplo tada, ali još mi je toplo kad prolazim gradom i kad vidim naše sugrađane, dakle djecu sa poteškoćama, ali i našu djecu koji idu u redovne programe vrtića, da se zajedno igraju, jer je upravo to ono što smatram smislom grada u cijelini, kao zajednice, a posebno ono što bih htio da grad Križevci promovira. Najbolje mi je se ljuljati na ljuljački i na vrtulju i sad mi je bolje zato kaj smo razveselili Saru